Zakon o turizmu sutra dolazi na prvo čitanje. Radi se o zakonu koji su najavili kao reformu turizma u strategiju i tako dalje. Dakle, koji će, citirat ću sada vladajući, omogućiti očuvanje resursa, kvalitetu života lokalne zajednice, a turizam učiniti održivim. Zakon ne može biti dalje od toga. Jednom kad se zapravo probijete kroz te članke, ja ću vam dati jedan primjer članka, samo da vidite kako je pisan taj zakon. Dakle, pisan je kao da ga netko nije, taj koga je pisao kao da nije bio pri punoj svijesti, moram to reći. Dakle, članak 34 kaže ovako. Projekt od posebnog značenja za razvoj destinacije je projekt koji je kao projekt od posebnog značaja naveden u planu upravljanja destinacijom, a koji doprinosi provedbi plana upravljanja destinacijom i strateškom cilju definiranom aktima strateškog planiranja za razvoj turizma. Dakle, ja ću sutra naravno pitati ministricu šta to znači. Dakle, šta znači ovakav članak? Cijeli je zakon takav. Ako ste jako ambiciozni, provedete se i probijete kroz te riječi bez smisla, onda dođete do onih opasnih članaka od kojih bi istaknula dva. Prvi je članak 38 kojim se definira oslobađanje od plaćanja poreza na dobit investitora u turizam. 50% umanjenja dobivaju oni koji ulože od 150 tisuća do milijun eura. 75% umanjenja od poreza na dobit oni od milijun do 3, a svi koji ulože od više od 3 milijuna eura, što je svaki hotel, složit ćemo se, dobivaju 100% oslobođenja od poreza na dobit, svi skupa na period od 10 godina. Dakle, nema ni jednog drugog uvjeta. Nema veze jel ulažete u Liku ili ulažete u Dubrovnik. Nema nikakve veze kolika je dodana vrijednost, koliko ćete radnih mjesta proizvesti. Dakle, možete napraviti hrpu apartmana u mjestu u kojem ima više apartmana nego stanovnika i dobit ćete oslobađanje poreza na dobit na 10 godina. Tamo gdje nema kanalizacije, tamo gdje su prometni čepovi svakodnevica, tamo gdje sebi ljudi ne mogu priuštiti stan. Dakle, ja vidim kako investitor u Lungomare, recimo sjetimo se gdje je lokalna zajednica organizirala referendum, trlja ruke jer čim vladajuća većina ovo izglasa, znači kad on tamo na preostalom zelenom terenu izgradi svoju hotelčinu, 10 godina država se odriče poreza na dobit. I još ću prokomentirati članak 40. koji je članak koji potiče, aktivno financijski stimulira da se neaktivna državna imovina aktivira u turističke svrhe. Dakle, u gradovima u kojima ljudi sebi ne mogu priuštiti stanarinu, u gradovima u kojima nema nikakvih drugih aktivnosti tokom zime jer je sve kafić, restoran ili suvenirnica, to malo preostalih prostora platit ćemo ljudima da također stave u turizam, ne u nešto za lokalno stanovništvo. Dakle, jasno je da su oni morali donijeti taj zakon da bi povukli novce iz NPO-a, ali je isto tako bjelodano jasno da HDZ turizam vozi u daljnju apartmanizaciju, u daljnju gentrifikaciju naših gradova, u daljnju ekspanziju cijena rasta nekretnina, u daljnje raslojavanje stanovništva i u daljnje uništavanje okoliša. Sa svim, ponavljam, ekonomskim, društvenim i ekološkim posljedicama koje to sa sobom nosi. I mislim da je važno da se govori o ovom zakonu, jer je očito da je to njihova vizija budućnosti i ako ih ne maknemo s vlasti, ja se bojim da će te posljedice koje su u mnogim dijelovima već sad postati doista irreverzibilne. Evo, toliko.